još jedan zahvaljujem našem prebažu, imam na čemu, jer ovo što smo večeri zaživjeli, ovo je zbija jedan poseban ugođaj, trenutak. Evo, i to ćemo nositi sigurno sa sobom u svojoj duši, u svome srcu. Da još više ljubimo koga? Svoju vjeru, ljubimo svoje Hrvace, ljubimo svoj hrvatski narod. Sve pod okriljem naše Gospe žalosti. Nabažu, puno ti hvala u ime mojih vjernika, a zahvaljujem i našem zvonu sa časnom sestrom na čelu, jasno i našim recitatorima. Svima još jednom hvala na ovom prekrasnom danu i ovoj prekrasnoj večeri. Zahvaljujem. Sam doma, pa nemoj. Jedino dobi četvr uvodim.